Dodatna uputa uz ovaj 30b. Dakle, pogledajte 30a. Što radimo? Prebacimo ovu jedinicu na desnu stranu i sad imamo oblik lijevo apsolutna zagrada, desno 3a minus 1. I sad, on nas je pitao u zadatku da jednadžba ima točno dva rješenja. Znači, nema da ima rješenja, nego da ima dva rješenja. Tad ne možemo pisati i jednako, nego pišemo ova desna strana. 3a minus 1 je veći od 0. Ok, i sad to riješimo i dobijemo da je uvjet a je veći od 1 trećine. I što sad radimo? Imamo prvi i drugi slučaj. Prvi slučaj nam je minus varijanta. Znači, to je prvi slučaj, a drugi slučaj je plus. Znači, ako je ovo negativno za a, tada je 4x minus 2 manje od 0. Ako je pozitivno, plus varijanta, onda je za 4x minus 2 veći jednako 0. Sad to riješimo. 4x je veći jednako od 2. Znači, x je veći jednako od 1 polovine. Ovdje isto to, isto tako postupak, dobijemo x je manje od 1 polovine. Znači, to je za x manje od 1 polovine. Ovaj izraz je negativan. Ako je ovaj izraz negativan, apsolutna zagrada mu daje predznak minus. To je ovaj ovdje minus, pa pišemo 4x minus 2 jednako je 3a minus 1. Ok, ako je ovaj izraz pozitivan, znači da mu apsolutna vrednost ne radi ništa ili mu da predznak plus, tako kažem ja. Samo prepišemo, bez apsolutne zagrade. Ok, i sad to riješimo. Dobro, to je sad, idemo ovdje pogledati kako to izgleda. Znači, sad rješavamo. Ovdje riješimo. Minus mijenja predznak. Ovdje samo prepišemo. X ostaje lijevo. I sad dobijemo da je... Dobijemo da nam je... X je 3a plus 1 kroz 4. X je 3a i minus 3a kroz 4. Moramo uvjet... To su nam rješenja, ovaj uvjet gore. To je onaj uvjet što nas je pitao zadataka. Pitao nas je ovdje da jednadžba ima dva rješenja. Znači, imamo dva rješenja kada je a veće od jedne trećine i to su ovo i ovo rješenje. Ok? Video taj. Ako imate kakvih problema s tim zadatkom, javite mi se.